Projekt protiv stigme, diskriminacije i socijalne isključenosti osoba oboljelih od PTSP-a u kantonu Središnja Bosna zajednički je realizirano strane udruženja Leptir Bugojno i udruge osoba liječenih od PTSP-a općine Vitez u suradnji s Viteškim centrom za mentalno zdravlje, a uz potporu vrtića te osnovne i srednje škole u tom gradu. Cilj prije svega ove kampanje jeste smanjiti stigmu i prije svega socijalnu distancu i diskriminaciju osoba oboljelih od PTSP-a. Završna akcija ovdje je u Vitezu na uređenju prije svega ovog prostora, odnosno parka za djecu, i ovo je zajednička aktivnost predstavnika Udruženja branitelja invalida Domovinskog rata oboljelih od PTSP-a općine Vitez u saradnji sa Centrom za mentalno zdravlje općine Vitez i naravno sa općinom i svim građanima u ovoj lokalnoj zajednici. Evo, s obzirom da je projekt pri kraju, koliko se uspjelo realizirati taj cilj smanjenja stigme? U svakom slučaju, znači, pozitivna je aktivnost i da je u stvari aktivnost zajednička predstavnika, prije svega osoba oboljelih od PTSP-a, da su danas svi zajedno izašli na uređenje ove površine, i to je dokaz da se na ovaj način socijalnom i radnom rehabilitacijom najbolje smanjuje prije svega ta socijalna distanca, odnosno stigma u društvu osoba oboljelih od PTSP-a. Važna je zbog i samih ovih osoba oboljelih od PTSP-a, zbog njihove socijalno-radne rehabilitacije, znači da se odbaci ta stigma u društvu, da su oni korisni članovi zajednice, da se tako osjećaju, i zato smo odlučili ovu aktivnost sprovesti u djelo. Mislim da je ogroman doprinos takvih aktivnosti na promociji, promidžbi i očuvanju mentalnog zdravlja, što je u svakom slučaju jedna od glavnih zadaća našeg Centra za mentalno zdravlje. I mislim da je u okviru ovog projekta ovo jako dobro zamišljeno i mislim da je dobro mjesto da počnemo sa promidžbom mentalnog zdravlja upravo dječji park. I kao što sam već rekla, da su ovo naši najdraži gosti danas. Poseban koncept ove naše kampanje Antistigma u društvu osoba oboljelih od PTSP-a jeste upravo to, znači socijalna i radna rehabilitacija koju mi provodimo zajedno. Vi danas tu vidite djecu iz dječjeg vrtića, djecu iz osnovne i srednje škole Vitez, naše klijente iz Centra za mentalno zdravlje, članove udruženja oboljelih od PTSP-a. Vi tu ne razlikujete ko je ko od nas. Mi, znači, zajedno sudjelujemo u ovoj aktivnosti uređenja našeg parka u Vitezu. Radimo na tome da se ljudima pomogne, da se poboljša, da nas shvate, znači, u društvu, a evo, kompletna ova populacija je zapostavljena, ako što vi znate, bilo je više ti upoznavanja i upozoravanja i među politikom, kod skidanja određenih ljudi, gdje nismo u Hrvatskoj isto prihvaćeni kao ravnopravni članovi Kvidre ili ne znam ja, neki drugi udruga je pristekli iz Domovinskog rata, već smo mi na margini totalno. I onda, eto tako, tim nekim akcijama, nekim stvarima želimo skrenuti pozornost. Evo, imali smo okrugle stolove, kao što su možda prethodnici prije mene rekli. Znači, i evo, danas je ta neka završna akcija uređenja vrtića, ipak da ljudi vide da se kaže nešto pozitivno radi i da mi damo svoj doprinos. Novo uređeni park su prerezivanjem vrpce u funkciju službeno pustila djeca iz Viteškog vrtića, a odmah potom su i praktično pokazali koliko je ovo hvale vrijedan projekt za njihove vršnjake.